Osječki vodovod predstavio je tehnološki iskorak kojim postaje regionalno jedna od vodećih tvrtki po pitanju opreme za održavanje sustava vodoopskrbe i odvodnje. U sklopu projekta Osijek vrijednog 500 milijuna kuna, vodovod Osijek proveo je javni natječaj za nabavku opreme u vrijednosti skoro 16 milijuna kuna. 6 mjeseci nakon potpisa ugovora radni su strojevi stigli u vodovod i odmah predstavljeni građanima, prema kojima će u konačnici usluga biti još bolja zahvaljujući upravo novim strojevima. Najveći udio u nabavku te opreme su vozila 3 kanaločistača sa sustavom nadogradnje izuzetne kvalitete kanal Meister Miller i 2 vozila sa kamerama za sustav nadzora, za nadzor sustava odvodnje i zdenaca vodoopskrbe. U vodovodu su se odlučili za nabavku kanaločistača posebno prilagođenih kolektorskoj mreži nizinskog kraja, u kojemu su kolektori položeni pod slabim nagibom i stoga puni taloga koji smanjuje protočnost sustava. Za ove kamione i njihove pumpe nikakav problem. Ovo vozilo može usisavati vodu i talog iz kanalizacije, ujedno isto tako tu vodu odvaja od taloga koji se skuplja u samom vozilu i vodu koristi za ponovno ispiranje kanalizacijske mreže. Što znači, kad se gleda učinak ovakvog vozila, jedno 3 do 4 puta veći nego kod klasičnog, znači nema praznog hoda uzimanja vode iz hidranske mreže, znači štedi se voda, ne koristi se voda iz hidranske mreže za ispiranje kanalizacije, nego se koristi voda koja se pročisti unutar sustava odvodnje za ponovno ispiranje kanalizacije i ono što ostaje u samom vozilu, to je onaj talog čiji je bit da se isprazni. Time su ova vozila čak 4 puta učinkovitija od klasičnih istoga tipa, a osim pametne tehnologije, prilagođena su najstrožim ekoprincipima. Znači ono što se radi je učinak da vozilo može biti duže efektivno na terenu tokom radnog dana, a s druge strane ne koristi se voda iz hidranske mreže, znači pitka voda koja isto ima svoju cijenu koštanja, nego se koristi ona otpadna voda iz kanalizacije za ponovno čišćenje sustava. Isporučitelj ovih vozila potvrdio je prilikom primopredaje kako Osječki vodovod odabirom najbolje opreme iskače iz hrvatskih okvira i pretječe srodne tvrtke. Ljudi u vodovodu Osijek, njihova grupa je prepoznala nove tehnologije i smjerove u kojima se kreće razvoj te opreme. Tako da smo isporučili, znači u Hrvatskoj isporučujemo jako puno opreme, trenutno je trend da se dosta EU projekata vrti i da se na neki način nabavlja takva vrsta opreme, no međutim druge kuće su manje bile zahtjevne u tehnološkom smislu, tako da još uvijek naručuju ona tradicionalna klasična vozila. Osim kamiona, novu vodovodovu flotu čine i 2 vozila s kamerama za nadzor sustava odvodnje te zdenaca vodoopskrbe, s pomoću kojih se snimaju ili skeniraju sustavi i određuju koraci saniranja nepravilnosti kako bi se povećala protočnost sustava odvodnje. Tehnološki govorimo o sustavu koji je u stvari skener kanalizacije, gdje se ekipa za snimanje na neki način malo zadržava na terenu. Sa ovim sustavom se cijev skenira i sva obrada podataka se radi u uredu. Što znači da operateri koji rade s tim sustavom će se vrlo malo zadržavati na cesti, blokirati promet, a sav onaj dio izvještaja, odnosno analize samog sustava će se raditi u uredu. Karakteristike ove opreme omogućit će brzu i preciznu reakciju u održavanju podzemnih sustava grada. Mnogi bi poželjeli takvu tehnologiju, no samo najbolji je i nabavljaju. Mi sada sa nabavkom ovih vozila sigurno spadamo u sam vrh tvrtki u Hrvatskoj koje se bave vodoopskrbom i odvodnjom. Usudio bih se sa sigurnošću reći da smo i među vodećim tvrtkama u regiji koja može održati nivo kvalitete sustava odvodnje i vodoopskrbe vrlo visokim, pogotovo zbog opreme s kojom sad raspolažemo. Mi u Osijeku smo time ponosni i prednjačimo, kao što ste i čuli, u Hrvatskoj. To je samo znak da vodovod radi izvrsno svoj posao, da imamo izvrsnu suradnju sa centralnom vlasti i ono što je tu možda meni najdraže reći, da je naša komponenta najmanja od 1 milijun kuna, ali upravo kad se uzme da je samo ovo 15 milijuna kuna se ulaže, onda smo prošli jako dobro, jer novac koji imamo koristimo za druge važne projekte, ali najvažnije je da u toj sinergiji svi zajedno činimo ozbiljne pomake i u tome sasvim sigurno prednjačimo u Hrvatskoj. Nabavkom opreme zatvorena je još jedna od komponenti projekta Osijek. Ostalo su još 2 komponente, to je izgradnja objekta za dvostupanjsku filtraciju i objekta uređaja za pročišćavanje otpadnih voda koji je u Nemetinu.
to su, ajde recimo da je dvostupanjska filtracija u nekoj početnoj fazi, došli smo do temeljenja ploča i da je uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u fazi završene obale utvrde i da sada krećemo sa izgradnjom objekata u drugoj fazi. Još uvijek čekamo građevinsku dozvolu za treću fazu, ali po nekim našim procjenama uz svesrdnu pomoć Hrvatskih voda došli smo do mogućnosti faziranja projekata što se tiče financiranja samog projekta, tako da neće biti nekih problema sa istekom 31.12.2016. godine, što su često postavljena pitanja. Mi smo sredstva financijska osigurali kroz faziranje projekta od strane Europske unije i sad očekujemo od izvođača da u ovim narednim rokovima završite projekte sukladno planu financiranja koji je postavljen ispred njih. Svi ovi primjeri potvrđuju kako Osječki vodovod svakim danom postavlja sve više standarde u ovoj vrsti djelatnosti, postajući tako vodeća tvrtka toga tipa u Hrvatskoj.